Nekada davno čuda su se uistinu događala. Jedinstvene čarolije otvarale su vrata čarobne zemlje Simsale, mjesta gdje su svi likovi iz bajki doista živjeli. Abrakadabra, Simsala Green. Ha ha ha! Ha! Jeste li spremni za novu pustolovinu? Naravno! Snjeguljica. Kakvog li kraja? Ne bih imao ništa protiv da neko vrijeme ostanemo tu. Daj, pazi malo! Što radite? Ovoga je puta barem sljetanje bilo meko. Oprosti mi, nisam to želio učiniti, Snjeguljice. Molim te, vjeruj mi. Ti, pokušao si me ubiti. Mislila sam da si mi prijatelj. Jesam, ali mi je tvoja maćeha kraljica naredila da te ubijem. Zaprijetila je da će me u protivnom dati objesiti. Snjeguljice, bježi, čuješ me? Moraš pobjeći, ne vraćaj se. Ali kamo da bježim i gdje me neće naći? Ajde, Kroki, smisli nešto. Pomozimo joj. Dobro, razmišljam. Da, moramo nešto poduzeti da kraljica povjeruje kako je već mrtva. Kako? Ja joj moram donijeti dokaz. Kakav dokaz? Njeno srce. Pa to je užasno. To je podlo, opako. Čekajte, mogli bismo joj podmetnuti bilo kakvo srce. Recimo divljeg vepra, ha? Da, tako bismo je zavarali. Oprosti mi, Snjeguljice, da sam pomislio da to mogu učiniti. Opraštam ti, naravno. Ali moraš bježati. Odmah. Hoću. A hvala i vama dvojici. Zbogom. Nadam se da će se snaći. Jadna, ovako sama u šumi. Sama? Ko kaže da će ostati sama? Idemo! Ha, da, naravno. Snjeguljice, čekaj. Idemo s tobom! Da nije bilo vas. Ma, to je sitnica. Recite mi, tko ste vas dvojica? A ja sam Jojo, najveći pustolov na svijetu od uvijek. Dopustite da se predstavim. Kroki, doktor Kroki, znanstvenik, filozof i virtuozna... Da, Kroki, daj dami da dođe do riječi, može? Zovem se Snjeguljica. Ja sam kraljevna. Kraljevna? To je druga priča. Nakon što je umrla moja draga majka, otac se ponovno oženio. Umišljenom, bezosjećajnom i zlom ženom. Zrcalo na zidu. Tko je najljepša žena u kraljevstvu? Vi ste najljepša u kraljevstvu. Jesi li učinio što sam ti naredila? O, izvrsno! Ja sam opet najljepša u kraljevstvu. Dobro, što čekaš? Gubi mi se s očiju. Da, veličanstvo.
veličanstvo mladi kraljević. Mlad i lijep kraljević, nadam se. Uvedi ga. Veličanstvo, mnogo sam slušao o neusporedivoj ljepoti vaše kćeri. O njenoj koži, bijeloj kao snijeg, usnama, rumenim kao trešnje, kosi crnoj kao ugljen. Ona je zacijelo najljepša žena u kraljevstvu, a ja sam došao zaprositi njezinu ruku. Da, doista je bila najljepša u kraljevstvu, ali... Bila? Ne razumijem. Nažalost, došli ste prekasno. Cijeli dvor tuguje. Snjeguljica je... O, bilo je strašno. Jučer je pošla u šetnju šumom i rastrgali su je. Ne, recite da to nije istina. Tako drago, dijete. Bila mi je sve na svijetu. Gospo, nemam riječi. Oprostite mi, ali ja... Ne, ostanite. Tješite me barem na kratko. Upoznajte osamljenu i lijepu udovicu. Gospo, ovo je za vas tragično vrijeme. Ne želim vas ometati u tugovanju. Primite izraze sućuti vama i vašoj obitelji. Doviđenja. Snjeguljica je živa. Ja sam je odveo u šumu po njezinu nalogu. Htjela je da je ubijem, kako je ni jedna žena u kraljevstvu ne bi nadmašila ljepotom. Što? Moram je pronaći. Idemo. Što si taj kraljević umišlja? Mogao je dobiti najpoželjniju ženu u kraljevstvu. Ili je nešto drugo posrijedi? Zrcalo na zidu? Tko je najljepša žena? Ovdje ste najljepši vi, ali u kraljevstvu Snjeguljičinoj ljepoti nema ravne. Što to govoriš? Snjeguljica je mrtva. Imam njezino srce u ovoj kutiji. Uvjerite se svojim očima. Ne. Ne mogu vjerovati. Nazamarili su vas. Ma, nemoj. Ne! Ako me razbijete, izgubit ćete svoje čarobne moći. O, straža! Snjeguljica je još živa. Pronađite je i dovedite k meni. Gledajte ovo, mislim da smo nešto našli. Što je ovo? Ima li koga kod kuće? Hej, ovo je sigurno ukusno. Gladan sam. Kruh je svjež. Pomiriši. Jo, nije u redu da uzimaš Siguran sam da neće zamjeriti. Osim toga, mi smo bjegunci. Pa čekaj, pa nije mislio... Ma, nije važno. Fino. Kreveti mi se čine udobnima. Evo, ovaj tu je taman za mene. Pitam se tko li ovdje živi? Možda djeca. Ljudi, vrijeme je da pođemo kuće. Idemo! Oh, we dig, dig,
until they start to shine. Oh, we dig, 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 digging our diamond mine. Dig, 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 dig. Oh, we dig, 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 digging our diamond mine. Netko je tu bio. Matko bio. Možda je još ovdje. Moram izaći. Ne smiješ. Držimo se zajedno. Hej! Probudite se! Dosta je spavanja! Ne guraj se. Hej, probudite se! Dosta je spavanja! Ko je to? Što ste vi? Razbojnička banda? Ne, pogrešno ste shvatili. Nismo razbojnici, nego bjegunci. Ovo je Snjeguljica. Pomožemo joj u bijegu od zle maćehe. Ti si Snjeguljica? Glasovita kraljevna. Maćeha je naručila moje ubojstvo. Ubojstvo? O Bože. To je užasno. Ali su me ovi dragi prijatelji spasili u zadnji čas. Bismo li smjeli ostati kod vas? Samo neko vrijeme. O da, može. Žena u kući? Ha! Biće nevolja! Ali ne možemo je otjerati. Ogla bi jeti umi. Dobro, dogovoreno. Našao sam je. Znam gdje je Snjeguljica. Evo je. Kod 7 patuljaka iza 7 brda. Ovog ću puta stvar uzeti u svoje ruke. Hej, patuljčiću, Kroki, dobra oprema, jel da? Kopamo u rudniku zlata, prava pustolovina. No, dobro. Svi spremni? Supaj! Evo desna! Puno sreće! To je ta staza. Otrčala je tamo dolje i više je nisam vidio. Pomozi mi je pronaći. Na službu, gospodaru. Dobro, idemo. Pa ćemo naći zlatne pologe, Kroki. Rudu treba prvo rastaliti. Prvo je iskopaš, potom rastališ i na kraju izdiješ poluge. Pardon. Tako sam umoran. Još nikad nisam bio tako umoran. Šta je sad ovo? Što se to zbiva? Ma vidi ti ovo. Što se događa? Što sam vam rekao? Samo stvaram nevolje! Tiho je. Gdje je Snjeguljica? Ovo je bilo. Nije unutra. Snjeguljice! Snjeguljice! Evo je ovdje, našao sam je! Tiho, tiho! Čekaj malo! Ne diše! Što je njoj? Snjeguljice, reci nam nešto! Brzo, razreži steznik! Tako, mislim da će biti dobro. Što se za Boga dogodilo? Sjećam se samo ljubazne starice. Svratila je i darovala mi ovaj steznik. Potom, nakon što je otišla, probala sam ga. I on se odjednom stisnuo.
stisnuo. A kako? Steznici se ne mogu stisnuti sami od sebe. Možda je bio uklet. Misliš da je kraljica? Ona sigurno zna da je Snjeguljica još živa. Ako je tako, sutra će netko morati ostati s njom kod kuće. Spremni smo preuzeti tu dužnost, zar ne, Kroki? Hvala, doista ste veoma hrabri. Teško meni. Zrcalo na zidu. Tko je najljepša žena? Još uvijek Snjeguljica. Opet ste uprskali. Došli su neki čudni patuljci i spasili je. Ej, stanite! Sjetite se što sam vam rekao! O, dobro, dobro. Čekaj samo. Sredit ću ja tebe. Ovako ili onako. Na, tako. Sad je puno ljepše. Što to radiš, doktore? Proučavam neke minerale iz rudnika. Doista su posebni. Hej, pazi malo. O, vidi. Kako blistaju. Da, a osobito je zanimljivo ako gledaš iz različitih kutova kako se svjetlost lomi. A ne može se svjetlost lomiti, Kroki. Dajte da vam pomognem. Kolica su za vas preteška. O, hvala dijete. Ti si uistinu jako ljubazna. Ma nije to ništa. Dobro da sam vas vidjela. Imaš dobro srce. Darovat ću ti ovo za tvoju predivnu crnu kosu. Ne bih smjela. O, inzistiram. Zbogom, ljepotice. O, pogledaj samo kako se ove boje... Kroki, gdje je Snjeguljica? Snjeguljice! Ne. Što se dogodilo? Nemoj zaspati! Nemoj zaspati! Molim te, probudi se. Gdje sam? Što se dogodilo? Onesvijestila si se. Prolazila je neka starica ljubazna sa zrcalom i pomogla sam joj. Ona mi je dala ovaj češalj. Dala ti je... Obi se sviđa baš i malo. Ni meni. Prvo steznik koji se sam od sebe stegne i zamalo je ubije. A potom dobiva češalj. Od kojega pada u nesvijest. Žao nam je. Sve se dogodilo brzo. Dobro, sutra ne smijete skinuti oka s nje ni na trenutak. Sama će ostati Golija. Da, šefe, tako je, šefe. Dobro, Snjeguljice, danas te nećemo ispuštati iz vida. Nik na trenutak. Oprostite što smetam. Mislim da sam zalutala. Već satima hodam šumom. Hoćete biti tako dobri i reći mi kako da izađem iz šume? Naravno. Idete ovom stazom dok ne stignete do velikog starog hrasta. Onda skrenite lijevo. Izaći ćete iz šume za manje od dan hoda. O, hvala ti, drago, slatko dijete. Evo, dopusti da ti dam ovo. Ako nemaš ništa protiv, ja ću to uzeti. Za cijela je ukusna. Ako je otrovana kao što je bio češalj, možda bih ja trebao kušati prvi. Ali zar se ne bi onda ti otrovao, Kroki? Ovakav knjiški crv kao ja? Ne, u najgorem slučaju dobit ću grčeve u želucu. Onda, kako se osjećaš? Izvrsnog je okusa. Mislim da je savršeno zdrava. Slasna je. I fina. O, Snjeguljice! Ovo je nevjerojatno. A ne opet. Nisi ti. Zašto sam morao zagristi pogrešnu polovicu?
Pogledaj, što je to? Ne vjerujem. To je ona, gospodaru, Snjeguljica. Kako se to moglo dogoditi? Koža joj je bijela kao snijeg. Usne su joj rumene kao trešnje. Kosa crna kao ugljen. Učinili smo sve da je zaštitimo. Molim vas, dopustite mi da je odvedem u svoj dvorac. Poći ćemo s vama. Onda, nemoj mi reći da ovoga puta nisam uspjela. Pogledajte sami, draga kraljice. Napokon, pobjeda! Najzad sam je se riješila. Tako, zrcalo na zidu, reci mi sada, tko je najljepša žena u kraljevstvu? Draga kraljice, na dvoru ste najljepša vi, ali Snjeguljica je još uvijek mnogo ljepša od vas. O, što? Pogledajte. Zar ste zaboravili da... Ovo je nevjerojatno, Kroki. Gle. Živa je! Snjeguljica je živa, ljudi! Ovo je čudo. To je čudo. Kraljevno! Istina! Ovo je pravo čudo! Gle, zapravo je nije progutala. A sad je otrov izgubio, kako da kažem, Otrov? otrov je ishlapio. Ispričat ću vam priču o kraljeviću i njegovoj potrazi za kraljevnom koju je istinski volio. Završavali sretno. Idemo! Svi dođite u moj dvorac gdje ćemo proslaviti ovaj čudesan dan! Odlično. A nakon proslave vas dvojica dođite k nama u rudnik. Da, bit će to priča o Snjeguljici i 9 patuljaka. Ne, Kroki, molim te. Samo bi nam još to trebalo. Ispričajte nas, ali mi sada moramo otići. Morate. Nažalost, čekaju nas druge pustolovine. Spreman? Spreman. Simsa. Simsa. Simsala grim. Doviđenja. Doviđenja! Doviđenja! Doviđenja. Hvala. I svi su još dugo i sretno živjeli. Glasovi: Jasna Bilušić, Marko Torjanac, Ranko Tihomirović, Nada Abrus, Vlado Kovačić, Robert Bošković, Saša Kolka, tonmajstori Hrvoje Niković i Mario Pur, redateljica Ivana Lukov Wagner.